Pozdrav dragi ljudi, hajde da pričamo o kuhanju, ne kao obavezi, već kao tvom osobnom igralištu. Zaboravi fancy sprave i stroga pravila. Najbolja hrana često dolazi iz najjednostavnijih kuhinja, baš kao tvoja. Kuhanje je strast, zabava i način da pokažeš da ti je stalo. Svatko može naučiti kuhati, diploma nije potrebna. Zamislite svaki obrok kao novu avanturu, priliku za eksperimentiranje i stvaranje nečeg ukusnog. Recepti su samo smjernice. Prava čarolija događa se kada vjeruješ svojim instinktima i dodaš svoj štih. Kuhanje nas povezuje jedne s drugima i s našom kulturom. Nije stvar u savršenstvu, već u tome da svoje srce staviš na tanjur. Zato zgrabi pregaču, pojačaj glazbu i krenimo. Zašto se truditi učiti kuhati u svijetu dostave? Zato što je to mnogo više od samog jela. Kuhanje ti daje kontrolu nad onim što unosiš u svoje tijelo, dopuštajući ti da biraš svježe, zdrave sastojke. To je čin ljubavi. Posluživanje jela koje si napravio stvara uspomene i okuplja ljude. Kuhanje kod kuće štedi novac i uči te snalažljivosti. To je kreativan izlaz, način da se izraziš bojama, teksturama i okusima. Kuhinja postaje tvoje platno, a svaki obrok nova kreacija. Kuhanje je terapija, umjetnost i prehrana u jednom. To je vještina koja se isplati cijeli život. Dakle, napravimo hranu koja hrani i tijelo i dušu. Ne treba ti kulinarska škola da bi bio sjajan kuhar. Najbolji kuhari uče radeći, promatrajući, vježbajući i voleći hranu. Strast je tvoj tajni sastojak, ne kuharska kapa. Nezaboravna jela često su jednostavna, prenose se kroz obitelji i usavršavaju pokušajima i pogreškama. Tvoja kuhinja je tvoja učionica, tvoji okusni pupojci su tvoj vodič. Strpljenje je važno, vještine se grade s vremenom, jedna mala pobjeda za drugom. Slavi svoj napredak i uživaj u putovanju. Tvoja jedinstvena nepca oblikovat će tvoj stil kuhanja. Kuši sve, pitaj se zašto okusi funkcioniraju i neka te vodi znatiželja. Neka te vodi strast, a ne pritisak. Svaki veliki kuhar počinje s 3 osnove: vještinama s nožem, razumijevanjem topline i održavanjem urednosti. Oštar kuharski nož je tvoj najbolji prijatelj, nauči ga koristiti sigurno i samouvjereno. Toplina transformira hranu, zato upoznaj svoju peć i pečnicu, nauči razliku između krčkanja, vrenja i prženja. Organizacija je ključna, pripremi sastojke prije nego što počneš kuhati. Mise en place, te drži smirenim i pod kontrolom. Čisti dok radiš, uredna kuhinja čini kuhanje ugodnijim. Uvijek peri ruke i održavaj površine čistima. Ovladaj ovim osnovama i izgradit ćeš čvrste temelje za svaki recept. S ovim vještinama spreman si za sve u kuhinji. Spreman za kuhanje. Počni jednostavno. Odaberi jelo koje voliš, možda kremastu tjesteninu ili savršen omlet, i savladaj ga. Usredotoči se na tehniku, ne na složenost. Jednostavni recepti uče te kako se okusi razvijaju i kako male promjene čine veliku razliku. Kako stječeš samopouzdanje, dodaj nove sastojke ili isprobaj nove metode jednu po jednu. Kuši stalno, tvoje nepce je tvoj najbolji učitelj. Prilagodi začine dok radiš, tako učiš ravnotežu. Postupno gradi svoje vještine i uskoro ćeš stvarati svoja ukusna jela. Svaki mali korak približava te kuhanju sa samopouzdanjem. Najbolji kuhari uvijek uče. Izgradi svoju kulinarsku biblioteku, ne samo kuharice, već i video zapise, blogove i emisije. Gledaj druge kako kuhaju, čitaj o tehnikama i nauči znanosti za hrane. Vodi bilježnicu s receptima kako bi pratio svoje promjene i favorite. Ova osobna evidencija postaje tvoja kuharska biblija. Ostani znatiželjan, isprobaj nove kuhinje, sastojke i metode. Kuharske emisije i online tutoriali su beskrajni izvori inspiracije. Što više učiš, to ćeš postati kreativniji i samopouzdaniji. Tvoje kuharsko putovanje nikad ne prestaje. Uživaj u svakom otkriću. Začini i bilje su duša tvog kuhanja. Počni s nekoliko osnovnih: sol, papar, dimljena paprika, kumin, origano. Pomiriši i kušaj svaki začin da razumiješ njegov karakter. Nauči klasične kombinacije, a zatim eksperimentiraj sa svojim mješavinama. Preprži ili procvjetaj začine kako bi oslobodio njihov puni okus. Dodaj svježe začinsko bilje na kraju za svježinu. Ne boj se isprobavati nove okuse. Začini su tvoj kreativni alat. S pregršt začina možeš transformirati svako jelo. Budi hrabar i neka tvoja hrana pjeva. Pogreške su dio putovanja svakog kuhara. Izgorjet ćeš, previše posoliti ili ispustiti stvari, i to je u redu. Svaka pogreška uči te nečemu što ne možeš naučiti iz knjige. Uči iz svake nezgode i nastavi dalje.
Strpljenje i vježba grade vještinu i samopouzdanje. Ne boj se neuspjeha, to je samo večera, a ne katastrofa. Radost je u eksperimentiranju i dijeljenju, ne u savršenstvu. Smij se svojim pogreškama i nosi ih kao značke časti. Svaka pogreška te približava majstorstvu. Nastavi kuhati, nastavi učiti i uživaj u procesu. Put do toga da postaneš fantastičan kućni kuhar počinje u tvojoj vlastitoj kuhinji. Radi se o strasti, kreativnosti i hrabrosti da pokušaš. Ovladaj osnovama, nožem, toplinom i organizacijom. Počni jednostavno. Gradi vještine i igraj se s okusima. Nastavi učiti, budi strpljiv i prihvati pogreške. Kuhanje je cjeloživotno putovanje s beskrajnim otkrićima. Uđi u svoju kuhinju s uzbuđenjem i svrhom. Sjeckaj, kuhaj i dijeli ljubav. Tvoja ukusna budućnost te čeka. Uživaj u svakom zalogaju.